bijelom gradu, u radu primam udarce, guram se u stadu nadu dok ne ugase buraze. Ja sam prošao te ceste sa 29, dalje hoće da me smjeste u okvire, ramove, da ne mislim glavom, jer dali su mi upute, prešutili su planove. Truju sa ekranom jer oni ga i drže, bolje brže sprže, lešinari kruže. Prereži to uže i nemoj gledat iza, još stojim u areni i taj poraz neću priznat ni izdat. Inat, bosanski je pravi, ak nemam to u miškama, imam to u glavi. Pravi mamin sin, pravi se da sam fin, u biti brate ja sam ponosim se tim, ponosan i fin. Vidiš dečko je karakter, previše volim svoju, da psovao bi mater. Pa sova brate, staložen ko Buda, ova slova pamte, pametan i mudar i nema mira bruda, pa se oči brzo otvore u plavo bijelom gradu gdje te noć brzo pojede. Mentalitet 1.6 je da idem kada svijet cijeli je zapeo u crnoj rupi gdje su i pametni glupi, gdje čovjeka možeš kupit. Mentalitet 1.6 je da idem kada svijet cijeli je zapeo u crnoj rupi gdje su i pametni glupi, gdje čovjeka možeš kupit. Sve što trebam su dva grada, da ne bude rada veliko ne. Pobjede su kratke, ovdje porazi se pamte, pa moj ne mi prodavat ono brate, znaš me znate, jer da znaš me brate, znao bi da ne ide. Ovdje možeš plakat samo kad to drugi ne vide, nebitne face bace ti spiku, na piku sve i držim, oni kvare mi tu sliku i šminku i alterma, sve u isti koš, iskompleksirana gama koja samo hoće još. Ja uopšte nisam loš, ali znam šta i kako, ako treba pričom ili ako treba šakom, a nisam niti šarklo, niti tražim zaklon, prošao sve krugove i dalje hodam pakom sa malom stankom, da mogu bi prodisat, taška na ovu strofu koju ne vidiš tog smisla, ne mora ga ni bit, to je jednostavno tako, gasi svjetlo, gasi bit i za kraj daj naklon. A sad nazad u maglu, u carstvo smoga gdje se ljudi boje ljudi jer su otišli od Boga, gdje se žuri drugim sudit, ali mrze to gledalo i onaj ko nije trebao se odavno već predao. Gledao sam sve to, na betonu sve to, jer malo ko da zna koliko zidovi i beton znaju i šta dobiješ na kraju. Završili u vratniku jer igra smo za raju. Mentalitet 1.6 je da idem kada svijet cijeli je zapeo u crnoj rupi gdje su i pametni glupi, gdje čovjeka možeš kupit. Mentalitet 1.6 je da idem kada svijet cijeli je zapeo u crnoj rupi gdje su i pametni glupi, gdje čovjeka možeš kupit. Mentalitet 1.6 je da idem kada svijet cijeli je zapeo u crnoj rupi gdje su i pametni glupi, gdje čovjeka možeš kupit. Mentalitet 1.6 je da idem kada svijet cijeli je zapeo u crnoj rupi gdje su i pametni glupi, gdje čovjeka možeš kupit. Čovjeka možeš kupiti.